Pa eto, jedan dan sam sa tatom išao na školsko, išli smo igrati nogomet i u dvorani sam vidio djecu kako treniraju, svidjela mi se ta oprema i sve to. I jedan dan sam samo došao probat. Ispočetka je to bila zezancija i to i onda sam počeo trenirati. Trener je vidio velik potencijal u nama dvojici. A ja sam sa 7 godina, isto koji Bartol, išao na školsko s tatom igrat nogomet i vidio sam oglas za karate klub Lotos i odlučio sam doći na probni trening, jako mi se svidio i tad sam zaljubio se u karate i svaki dan treniram. Dijelimo si školske obaveze sa treninzima, tako da to sve ide dobro. A treninzi su svaki dan i vikendom. Ovako pred neko bitnije natjecanje imamo intenzivnije treninge nego inače, ali uglavnom su dosta teški treninzi. Natjecanje u Poreču, to je svjetska liga za mlade. Dolaze dječaci iz svih zemalja i puno sam truda uložio za to i ponosan sam na to. Imam puno medalja na tim lokalnim turnirima. Ne znam sad točno, ali preko 100 sigurno. Imam ladice doma, puno ladica ima. Ja sam osvojio jako puno medalja na međunarodnim turnirima i sad sam osvojio 3. mjesto na Europskom prvenstvu u Tamperema u Finskoj. A od ostalih možda, prvi sam bio u Salzburgu i puno puta sam osvojio medalju u Slovačkoj i u Mađarskoj. Pa idem i lijepo uskladim to dvoje i eto, ko harmonija ide. Ako se dobro organizira, sve se može i ja sam dobro organiziran pa uspijevam. Pa evo, ja treniram karate već 9 godina i evo, trener je, kad sam krenuo na taj turnir borbi, trener je ogroman potencijal vidio u nama i eto, zahvaljujući njemu tu smo gdje jesmo. Bez talenta i bez nekog ko će usmjeriti taj talent ne može se ništa postići. Ja sam sad u Poreču bio kategorija plus 57 kila. Nisam trebao skidati kila zato što sam imao i prijeko potrebno. A na primjer Dominik je u Finskoj, da, trebao je dosta skidati zato što je bio u minus kategoriji. Ovisi koji turnir, koja kategorija. Moj san je nastupati na olimpijskim igrama i nadam se da će to ostvariti. Pa evo, nastupati za reprezentaciju i osvojiti neki turnir i na primjer svjetsko prvenstvo. To je moj san i da, nastojat ću ga ostvariti. Uglavnom se odričemo slatkiša, slanih stvari, ne idemo nakon 7 i ne pijemo nikakva gazirana pića i uglavnom pravilno se prehranjujemo. Linolada pilose obožavam za doručak, jedem ih s mlijekom i eto, jedan od mojih najdražih doručaka. Ja također kao Bartol obožavam linoladu pilus, više ove s mlijekom nego s lješnjakom, ali mislim da je oboje prefino. Daje energiju, ovako. Razbudete iz jutra, da.